Pa osjećam se ispunjeno, stvarno sam jako sretan i radostan. Vjerovao sam od prvog trenutka da će doći, ali opet s druge strane trebalo je to ispuniti od prvog do 45. dana. Ipak, hvala Bogu, Gospodin mi je davo snage cijelo vrijeme, poslao mi je dobre ljude, i Hrvati, i Srbi, i Bošnjaci su pokazali da imaju veliko srce i narod Bosne i Hercegovine je stvarno dobar narod, to naglašavam često, ali želim i dalje naglašavati da ne zaboravimo. Kako biste opisali ovaj križni put, što vam je posebno ostalo u sjećanju, možda neki dan, neki poseban trenutak? Pa svaki dan je bio poseban i jedinstven na svoj način. Bilo je tu svega od oluje, od kiše, snijega, do susreta sa šumom, divljinom, vukovima, do susreta sa predstavnicima vjerskih zajednica, biskupima, svećenicima, pravoslavnim svećenicima, hodžama, efendijama. Bilo je tu stvarno susreta sa običnim pukom, narodom, sa djecom, sa bolesnima. To ću nakon Uskrsa napraviti jedno moćno svjedočanstvo i onda me slobodno pozovite, ja ću se odazvati. Kad vam je bilo najteže? Kad mi je bilo najteže, Konjic, Starčin, dionica 25 km, bilo je sve uzbrdo, pljuskala je kiša, ja sam bio sam sa križem od 8 kg i torbom od 4-5, pošto tada sam u početku bio naivan i prihvaćao sam sve što su mi ljudi davali i naravno torba je kasnije postala teža nego križ. Ali hvala svim ljudima dobre volje, ljudi su me osvojili i jako sam sretan što sam dio Bosne i Hercegovine. Možda poruka za kraj za sve gledatelje naših svih medija? Želim svim medijima i želim svim ljudima dobre volje i narodu Bosne i Hercegovine blagosloven i radostan Uskrs. Hvala vam puno, hvala vam što ste prihvatili križ oprosta kao vaše djelo, jer ovo je iznad svega Božje djelo, ali i djelo Bosne i Hercegovine. Ovaj križ se više neće nositi nigdje. Ovo je križ Bosne i Hercegovine i on ide meni doma i nosit ću ga na svjedočanstva kada budem svjedočio po župama, po domovima kulture, ali neće se koristiti više ni za jednu upotrebu jer ga je Bog stvorio preko Roberta koji ga je izradio, ali ga je narod srcem prihvatio. I sada je cilj ispunjen.